Ok, dobar dan, hvala svima na dolasku. Mi smo sazvali danas ovu konferenciju za medije jer je prošlo više od mjesec dana otkad je država izgubila kontrolni paket, a time i kontrolu nad jednom od strateških poduzeća u Republici Hrvatskoj, kutinske Petrokemije. Unatoč tome što je prošlo više mjesec dana, javnost i dalje ne zna što se događa. O tome se ne oglašava ni ministar gospodarstva, o tome se ne oglašava ni ministar poljoprivrede, makar je kutinska Petrokemija tvrtka od strateškog značaja upravo za poljoprivredu kao jedini proizvođač mineralnih gnojiva u Hrvatskoj i u okolici. Ne treba spominjati da je kutinska Petrokemija i tvrtka koja ne samo da je od strateškog značaja za Republiku Hrvatsku, već i izrazito bitna i za građane Kutine, da je to tvrtka koja puni oko 1/4 proračuna Kutine, da je to tvrtka koja zapošljava oko 1100 radnika i izuzetno je važna za gospodarski razvoj tog kraja. Više puta smo imali situaciju da je ministar gospodarstva komunicirao, tadašnji ministar gospodarstva Habijan komunicirao da uistinu Petrokemija jest strateško poduzeće za Republiku Hrvatsku, to je i premijer komunicirao, a onda se dogodi da Hrvatska dokapitalizira Petrokemiju sa 12 milijuna eura novca poreznih obveznika i nakon toga izgubi kontrolni paket da bi pala s 44 na 20% vlasništva. Dakle, može li netko objasniti zapravo što se tu dogodilo? Može li netko objasniti iz vlade kakva je to praksa da manjinski partner prije svega prvi dokapitalizira neko poduzeće, ne čeka zapravo uplatu većinskog partnera i da li negdje uopće takva praksa postoji? Mi smatramo da je to izuzetno neodgovorno upravljanje, to je upravljanje koje je suprotno interesima Republike Hrvatske i za takvo upravljanje koje je suprotno interesima Republike Hrvatske netko treba snositi odgovornost. Građani imaju pravo znati tko je odgovoran u ovoj situaciji i prije svega imaju pravo znati nakon više od mjesec dana kako će se riješiti problem gubitka kontrolnog paketa Petrokemije zbog kojeg država više ni nema utjecaj na sudbinu ove strateški važne kompanije. Do sada imamo situaciju da Hrvatska gubi jedno za drugim svojih strateških poduzeća i da je pronalazak tzv. Strateških partnera nije zapravo put prema uspješnom poslovanju, već samo prema daljnjoj privatizaciji i prepuštanju državnih tvrtki privatnih kapitala. Tako je bilo s INA-om, tako i sada i s Petrokemijom. Za kraj želim reći da će naša pažnja u ovom mandatu, s obzirom na sve što se događa, biti usmjerena zaštiti strateških resursa Republike Hrvatske i itekako ćemo pratiti situaciju i s prodajom Belja, i s koncesijom državnih poljoprivrednih zemljišta tamo, pratit ćemo i situaciju s Petrokemijom, pratit ćemo i situaciju s HEP-om gdje smo čuli u kampanji da partneri iz DPA su ok s privatizacijom strateškog resursa HEP-a i to ćemo pratiti i to nećemo nikako dozvoliti, kao što nećemo dozvoliti privatizaciju ključnih kompanija za privatne interese i tu ćemo usmjeriti veliku pažnju u ovom mandatu. Hvala. Dakle, kako je do ovog došlo, dakle 29.2. na sjednici vlade donešena je odluka o dokapitalizaciji Petrokemije Kutina. Sadržaj te odluke nije poznat jer je ta odluka donešena na zatvorenom dijelu vlade. Ono što je prema van komunicirano jest da je država tada donijela odluku kojom je željela zadržati kontrolni paket. Međutim, postupanje države iza toga kroz CERP i njihov postupak kod uplate dionica govori nešto potpuno suprotno. Iz tog razloga ćemo mi danas službeno tražiti tekst odluke koja je donesena 29.2. da bi vidjeli je li zaista tada vlada donijela odluku da zadržava kontrolni paket ili je donijela odluku kojom se ostavio prostor da vrijednost dionica padne sa 44 na cca 20%. Da kada je turski investitor kupio Petrokemiju, uz Petrokemiju je dobio bio jedan njezin još jako važan strateški dio, a to je Luka Šibenik. To je Luka Šibenik. Dakle, turski investitor sada je i većinski vlasnik Luke Šibenik. Taj turski investitor, osim što ima veliku proizvodnju mineralnih gnojiva u Turskoj, ima i vrlo razgranatu kompaniju koja između ostalog u sebi ima i shipping i ima brojne udjele u brojnim lukama, ne samo u Europi nego i diljem svijeta, dakle ima kompletnu logistiku zaokruženu, tako da je moguće da će doći i do toga da će Hrvatska zapravo preko Luke Šibenik uvoziti mineralna gnojiva i iz Turske, ako to taj investitor procijeni da mu je to isplatljivije.